Možete nam reći kada ste došli u Berlinske lisice i kako je došlo do ugovora? Pa, pozdrav najprije svim gledateljima, slušateljima. Evo, došao sam ovo ljeto. U Bundesligu sam došao godinu još dana prije. Igrao sam prvo u Flensburgu i sad sam tu u Berlinu. Pa evo, došlo je. Ne znam, Berlin je dao dobru ponudu, mislim sigurno imalo i veze da tu već igraju dva Hrvata, Vuković i Gojun, i sigurno je to isto utjecalo na moju odluku da dođem tu. Inače, Berlin je odličan klub i stvarno se osjećam ovdje ugodno. Spomenuli ste dvojicu, evo, hrvatski vrhunski igrača koji su ovdje. Koliko su vam oni pomogli, evo, odnedavno ste i vi kao treći Hrvat u jednom od najjačih njemačkih rukometnih klubova? Pa mogu reći da su mi jako pomogli. Znači, uvijek je lakše imati nekog, što mi kažemo, svoga, da te uputi u sve greške možda koji su oni prošli kad su tek došli, u sve ove probleme koji su oni imali. I s time su mi jako, jako olakšali od početka, od, stvarno moram reći, od traženja stana do sve druge organizacije prije nego što sam došao, i naravno i sve vezano uz trening i igru i ostale detalje u klubu. Krešimir Kozina dolazi po rođenju, kazali ste, iz Bosanske Posavine. Put vas je odveo u Rijeku. Možete nam reći kako su krenule vaše rukometne vode? Pa to je ona standardna priča. Krenuli su neki prijatelji, pa sam i ja krenuo radi društva i svidilo mi se, vidio sam da imam koliko toliko talenta za to i jednostavno sam nastavio trenirati, otvorile su mi se razne šanse i uz puno sreće, uz Božju pomoć sam sad tu. Kako je išla rukometna karijera? Pa počeo sam karijeru u Matuljima kod sada već pokojnog trenera Zvonimira Lenžera. Počeo sam u petom razredu osnovne škole, znači sa nekih 11-12 godina. Onda sam prešao u Zamet, tamo sam igrao malo hrvatsku prvu ligu, pa sam kasnije prešao u Našice, u Nekse, tamo sam igrao u Seha ligu, znači u Balkan ligu. Poslije sam išao u Austriju i tamo sam bio dvije godine. Odlučio sam se tako ići na neko područje, njemačko govorno područje, pošto sam već pričao njemački od prije, pošto sam kao mali živio malo sa roditeljima u Njemačkoj 4 godine. I nadalje iz Austrije sam otišao u Flensburg i sad sam tu u Berlinu. Flensburg je izgleda bio pun pogodak. Mnogi hrvatski rukometaši žele u Flensburgu igrati. Kako je bilo tamo vaše igračko vrijeme? Pa odlično. Evo, to je, recimo, tad sam napravio jedan veliki skok iz Austrije za Flensburg. To je ipak jedan klub, sami vrh u svjetskom rukometu. Klub koji je prije toga bio prije 2 godine osvajač Lige prvaka, i sigurno mi je trebalo sigurno neko vrijeme da se malo naviknem, da malo uđem u njihov ritam, ali mislim da sam to jako brzo savladao i zato sam i dalje uvijek imao i poslije Flensburga dobre ponude, jer su vidjeli ljudi da sam spreman za takav rang rukometa. Koliko ste bili u Flensburgu? Godinu dana. Kako je došlo do angažmana u Berlinu? Pa mogu reći sasvim slučajno. Oni su iznenađujuće tražili pivota i jednostavno u tom trenutku sam se i čuo sa Gojunom i sa Vukovićem i moram priznati da sam bio jako zainteresiran i da jednostavno našli smo zajednički jezik, Bob Hanning i ja, i tako da sam sad ovdje. Kakva je aktualna situacija? Da li ste stalno u postavi? Jesam, igram i previše, mogu reći sad do ove ozljede, i zadovoljan sam što se tiče minutaže, što se tiče igre i svega. Da. Imate zavidnu reprezentativnu karijeru? Pa da je zavidna, baš još i nije, nadam se da će krenuli biti. Krenuli ste od juniora? Da, krenuo sam, bio sam sa juniorima svjetski prvak u Tunisu 2013. Bili smo brončani, evo, sa reprezentacijom pred 2 godine u Poljskoj, odnosno pred godinu dana još to. Bio sam sad na olimpijadi sa reprezentacijom, što ne znam, uspješno, neuspješno, evo, s tim 5. mjestom u Hrvatskoj su uvijek takve očekivanje da se očekuje više, i sad na ovom zadnjem prvenstvu nisam bio, ali evo, nadam se da ću se u skorašnje vrijeme vratiti u reprezentaciju, jer mi je stvarno to neki razlog zbog koji sam i počeo igrati rukomet gledajući te tadašnje reprezentativce.
Nekako ste na pragu ulaska u reprezentaciju, evo, skoro ste bili i na jednim pripremama. Bio sam da i na pripremama, ali evo, tako je ovaj put i odlučeno da idu neki drugi dečki, znači hrvatski kadar je jednostavno takav da ima jako, jako puno igrača i tu uvijek neki otpadnu, malo je onih, što se kaže, standardnih i jednostavno, mislim, nisam bio sada, ali evo, kažem, sad to mi je motiv da se trudim, radim, da se što prije vratim. Smijete li analizirati što je bilo u Francuskoj? Pa, mislim, mogu analizirati. Nesreća ili? A sigurno to je jedna velika doza, mislim, nesreća, onakva utakmica se gubi jednom u, neću reći 100 godina, ali ono, jako teško, mislim, meni je jako žao tih dečki koji znam da su dali sve od sebe, koji su bili, ja znam kako je to, znači mrtvi, umorni, to su, na tom prvenstvu su bili neki igrači koji su inače kroz sezonu shrvani još od olimpijade, koji su bili bez pauze jedan dan, godinu i pol dana i mislim da su to nadljudski napori i iz toga ja mogu jedino zaključiti da je to po meni taj razlog zašto smo izgubili tu utakmicu u Sloveniji, naravno uz veliki faktor nesreće, znate da je jedna lopta otišla centimetar lijevo desno, to je uvijek sad teško analizirati, ali mislim sve u svemu da to nije bio uopće loš rezultat za Hrvatsku, da niko se nije nadao te mlade momčadi da će doći do polufinala i da su jednostavno dečki dali sve od sebe i na tome im treba skinuti kapu. Ostalo je sve po meni nebitno. Ovdje ste sa Gojunom suigraču u Berlinu, što vam je on rekao? Pa naravno da je malo razočaran, evo, kad već imaš medalju u stvari oko vrata, mislim i poznavajući njega koji je veliki borac, koji želi svaku utakmicu pobijediti, on je bez zlata nezadovoljan. Ali mislim da shvaća i on da je ta ekipa imala neke svoje limite i ipak to mu je malo, mislim, pomoglo da prije prevlada tu situaciju i da se sad vrati klupskim obavezama i novim pobjedama. Kakva je aktualna situacija u berlinskim listicama? Evo, vi ste aktualno u prvoj postavi, da. Trenutno ste malo ozlijeđeni, ali da, to da. Nije prepreka. Dobro, kod mene nije strašno. Evo, nažalost, Drago Vuković, on je operirao rame sada, pa nam je malo duže van stroja. Situacija je dobra, evo, stvarno smo pri samom vrhu. Možda je malo previše za reći da smo još možda u borbi i za prvo mjesto, ali sve u svemu mislim da igramo iznad naših ciljeva ove godine, što je dobro, u klubu su jako zadovoljni i mislim da samo trebamo tako nastaviti da nas ozljede zaobiđu. Na koliko ste potpisali ugovor? U Berlinu sam do ljeta sada i onda selim iduće godine za Göppingen, za Stuttgart. U klubu imate i legendarnog trenera, koliko vam on daje podršku, da, zasigurno da. Jedno od velikih rukometnih imena, mnogi ljudi možda i ne znaju za njega. Da, sada od nedavno trener nam je Velimir Petković, sigurno je veliko ime, puno iskustva, mogu reći pogotovo nama Balkancima, pošto kažem ovdje uvijek u dijaspori postojimo mi, a to su evo, svi ti Balkanci, je puno pomogao i dalje pomaže. Mislim da je vrhunski stručnjak, da se to vidi od prve sekunde od kad je došao i mislim da smo svi uz njega već sada u tom kratkom vremenu napredovali i da ćemo još napredovati. Kako ste se uklopili u Berlinu ovdje, konkretno sa Hrvatima u Berlinu, imate li kontakt? Pa imam. Imam i neke prijatelje ovdje, još iz Rijeke i nažalost sve više i više naših je dolazi u Berlin i u Njemačku jer je takva ekonomska situacija u Hrvatskoj. Berlin je prekrasan grad, stvarno svaki dan se ima nešto za raditi, negdje ići, od hrvatskih restorana do kafića, mislim da isto tu nema riječi, od jako puno naših ljudi i sigurno je ugodno čovjeku zbog toga, da se osjeća nekad kao kući. Iz Dervente ste, ako se ne varam, došli u Njemačku, da. I tamo ste proveli 4 godine kao dijete. Da li se sjećate tih godina? Sjećam, kako ne. To mi je, mogu reći, jako lijepo sjećanje u tim teškim vremenima. Znači, možda je mojim roditeljima nije tako lijepo sjećanje. Teško je, ja gledam sad i ove izbjeglice, mislim, ja sam neki način bio izbjeglica, mislim, mi smo otišli isto bez ičega, znači, nakon ja sa 2 godine, brat sa par mjeseci i sigurno mojim roditeljima nije bilo lagano sa tako malom djecom, ali meni je to vrijeme u Njemačkoj bilo prekrasno.
što mi je pomoglo u daljem životu, što sam naučio odlično njemački pričat i gdje god sam došao u klub gdje je njemačko govorno područje na snazi, znači mi je to bilo velike prednosti da su ljudi bili oduševljeni kako brzo sam usvojio jezik i sigurno ti je lakše i u sportu i sa navijačima i sa svima kad ti možeš komunicirati s nekim. I mislim da je to jedno veliko bogatstvo koje mi je znači iz tog razdoblja koje sam dobio. A imate sreću malo i ličite na Nijemca. To su mi puno njih rekli, da. Da. Rado govorite o Bosanskoj Posavini, tom rodnom kraju u kojem izgleda niste proveli dugo vremena. Nisam. Evo, i sada nemam više nikakve veze, nažalost, s tamo. Zadnji put sam bio možda pred 4 godine kad mi je djed umro, on je htio biti pokopan na Plehanu. I onda smo tom prilikom bili tamo, ali nemamo više ništa tamo, mislim, ostalo je jako malo Hrvata tamo, malo ih se i vratilo i jednostavno to je jedan dio koji ja nemam nikakvo sjećanje na njega, mislim. Rođeni ste 1990. Da. Znači danas skoro 27 godina. Da. Možete nam reći da li drugi hrvatski rukometaši imaju cilj da dođu u Bundesligu? U stvari, koliko je ta Bundesliga privlačna? Je li to jedna od najboljih svjetskih liga? A Bundesliga je uvjerljivo najjača svjetska liga. Sad možemo pričati u nekim ligama, o pojedinim klubovima kao što su Paris, Vešprem, Barcelona, koji možda iskaču malo iz tih liga, ali sve gledajući u kompletu, Bundesliga je za rukometaša, znači svaki koji počinje igrati rukomet, mislim da sanja da igrati u Bundesligi, jednostavno organizirana do vrhunca, do svega. Znate, rukomet nije tako kao nogomet, ni sport gdje se vrte toliki novci ili kao košarka, pa je sigurno u današnje vrijeme i u ovo vrijeme teško naći klubove koji sigurno plaćaju i koji redovito plaćaju. I oko takvih stvari se u Njemačkoj čovjek ne mora brinuti. Ma i što se tiče svega drugog i zbog ozljeda i svega, znači Njemačka je daleko, daleko broj jedan. Danas ste bundesligaški rukometaš, zasigurno idol mnogim mladima. A imate li vi vašega idola? Pa, teško je to. Sad, nema možda jednog ovakvog idola. Znači, ja se sjećam kad sam ja počinio igrati rukomet, tad je bila ova aktualna generacija 2003. U Portugalu što su osvojili zlato. Tad svi smo mi skakali ko Balić, ko Džomba. Nisam imao jednog idola, jednostavno svi ti dečki. Mislim da su i sva djeca u Hrvatskoj znala imena svih tih rukometaša i to vrijeme mislim da je rukomet možda čak bio ispred nogometa u Hrvatskoj, definitivno broj jedan sport, da je svako dijete htjelo igrati rukomet. Tako da ne mogu reći o jednom idolu, nego više njih, o svim tim dečkima koji su mene potakli da igram rukomet. Njemci vole Hrvate u rukometu, pogotovo evo u Berlinu ima i dosta i u Bundesligi. Kakav je osjećaj u dvorani same, o vas trojica vrhunskih igrača, predstavljate njemačkog u glavnom gradu prvoligaša? Pa sigurno da je jako lijepo igrati, pogotovo pred ovakvom kulisom, pred ovakvim brojem ljudi kao što je u Berlinu. Tu su utakmice gdje dođe i po 10-11 tisuća ljudi, što je za rukomet jako velik broj. Gdje je stvarno prosjek gledanosti drugi u Bundesligi u Berlinu. I sigurno se osjeća čovjek ponosno nekad kad osjeti da ga navijači toliko podržavaju, toliko cijene. Sigurno ti to daje uvijek neki motiv i kad te nešto boli i kad ti je teško da dalje treniraš i da nastaviš samo naprijed. 2016. Gojun Vuković i Kozina postali su i klubski prvaci svijeta. Da. Što to znači za vas? A sigurno to je nešto što u tom trenutku niko nije očekivao. Znači, na tom turniru su bili prvak Europe Kielce, bili najbogatiji klub na svijetu Paris Saint-Germain i neću reći da je Berlin mali klub, ali mi smo tamo došli u stvari kao veliki outsideri. Na kraju, evo, malo uz sreće, malo uz Božju pomoć, nekako smo to pobjedili. Eto, sigurno su i ovdje bili u Berlinu i u cijeloj Bundesligi dosta i, mogu reći, iznenađeni najprije, ali mislim da jako sretni zbog toga. Spomenuli ste Rijeku i Našice. Sjećate li se još tih početaka, odnosno naravno, imate li kontakte sa tim klubovima? Da. Imam sa svim tim klubovima, imam, neću reći, od trenera, od ljudi u upravama kluba do suigrača s kojima se još i dan danas dosta redovito čujem i to su bili za mene stvarno
tako sam praktički odrastao i to mi je bilo, znači, jedno jako lijepo sjećanje, naravno i u Našicama i u Rijeci, nešto što čovjek nikada, mislim, ne zaboravlja. Otvoreni oči ugledate prema reprezentaciji, ne. Zasigurno to će uskoro doći. Kakvi još imate neostvareni planova? Pa ne znam, čovjek, po meni jedino može na naprijed uvijek ako ima neke ciljeve. I moji su ciljevi bili do nedavno da zaigram za reprezentaciju, da zaigram u Bundesligi. Sad kad sam to ostvario, sad imam neke nove i sad sigurno želim sve to dovesti na jedan stupanj više i znači koliko god vide, znači da ostvarim još više i u reprezentativnom planu i u klubskom. I sad nadam se da će mi tijelo to dopusti, da neću imati nikakve ozljede i da ću uspjeti te neke druge ciljeve koje sam sebi zadao, da ću ih uspjeti ostvariti. Mnogi mladi okrenu se prvenstveno nogometu, pođu na osnovu njihovih roditelja, u nogometu su možda veći novci. A što bi vi preporučili, što je bolje, nogomet ili rukomet? Pa ne bi, ja bi preporučio svakog da se sportom bave. Ja se sjećam kad sam ja odrastao, kad sam još bio dijete, išao bi na igralište, igrali bi sport za koji bi imali loptu. Da li je to bila košarka, nogomet, rukomet, to nema veze. Mislim da je isključivo bitno da se djeca bave sportom, da se što više druže, da se pokušaju smanjiti ovo vrijeme na mobitelima, na laptopima, što smo sad dosta i mi stariji i zarobljeni. I jednostavno šta im se sviđa, da ih ne bi nikad dijete na ništa silio što se njemu ne sviđa. Hvala vam lijepa i puno uspjeha. Hvala vama.